U Mostaru je u toku novi sastanak čelnika stranaka koje čine većinu na državnom nivou. Radi se o jednom od posljednjih pokušaja da se dogovore zakoni potrebni za otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, a prije kraja marta kada bi institucije u Briselu trebale donijeti konačan stav. Prije početka razgovora oglasio se i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik te poručio između ostalog kako očekuje da će s koalicionim partnerima postići dogovore koji predstavljaju korak naprijed, da je izgovora bilo i previše, te da očekuje da će želja da se učini dobro za sve narode biti jača od želje da se učini loše drugima, kao i da je Republika Srpska posvećena dijalogu i kompromisu. Predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić obratio se na skupu o temi Dan nezavisnosti, izazovi i odgovori, koji je povodom obilježavanja Dana nezavisnosti BiH organizovao Fakultet političkih nauka u Sarajevu. Podcrtao je da se Bosna i Hercegovina vrti oko identičnih koncepata, koji su doprinijeli stravičnim stradanjima i ratnim zločinima 90-ih, kao i niz pitanja na koja će morati odgovoriti isključivo građani, kako bi se iskristalisao dalji put i razvoj države. Politika generalno iz Republike Srpske, nedostatak suverenosti Bosne i Hercegovine je pravda time što postoji OHR koji ima zaista gotovo božanske ovlasti u Bosni i Hercegovini, pa čak i tolike da može na 24 sata suspendovati ustav, što je zaista nikad viđena praksa, sem kod kralja Aleksandra kad je uvodio šestojanuarsku diktaturu. Ali ja ne mislim na to da odmah se tu razgrančimo. Ja mislim da je OHR i visoki predstavnik, kakav jeste, neophodan još teko vrijeme u Bosni i Hercegovini. Pripadnici policije Unsko-sanskog kantona identifikovali su maloljetnu žensku osobu s područja grada Cazina, koja je jučer na Instagramu ostavila poruku da će pucati po svojoj školi, što je unijelo veliko uznemirenje u javnosti. Policija je uz pomoć inspektora Federalne policijske uprave i odjela za borbu protiv sajber kriminala odmah poduzela aktivnosti kako bi se otkrila pozadina i autor poruke. Navode i da se ne radi o ozbiljnim porukama, već o nesmotrenosti osobe koja je poruku objavila na društvenim mrežama. MUP Hercegovačko-neretvanskog kantona zaprimio je jučer informaciju Federalne uprave policije o mogućem izvršenju pucnjave u školama bez konkretnih podataka o mjestu izvršenja, a iz uprave MUP-a saopćili su kako su pojačane mjere osiguranja u blizini škola na području kantona. Dodaje se da su odmah po zaprimanju informacije preduzete mjere, te stupljeno u kontakt sa školama i pojačana prisutnost policijskih službenika u blizini škola na području HNK. U izraelskim napadima u pojasu Gaze od 7. oktobra prošle godine ubijeno je 29.878 Palestinaca. Ministarstvo zdravlja sa sjedištem u Gazi saopćilo je da je 70.215 ljudi povrijeđeno, te da je u posljednja 24 sata izraelska vojska počinila 11 masakara širom pojasa Gaze, u kojima je ubijeno 96 ljudi, a 172 povrijeđeno. Zbog kontinuiranih napada, nadležne službe u Gazi još nisu u mogućnosti pristupiti svim ruševinama i prikupiti tijela svih ubijenih. Prema podacima UN-a, zbog izraelskih napada interno je raseljeno 85% stanovništva, dok je 60% infrastrukture enklave oštećeno ili uništeno. Zamjenik ministra vanjskih poslova Turske poručuje kako ne postoji pravilo u vladavini prava koje Izrael nije prekršio u Gazi. Nažalost, nema ni moralnog pravila. Spominju se mnoga prava i pravila, ali nažalost, kada je riječ o Izraelu, ona nisu baš važeća, niti se provode. Zapravo, pravo rješenje problema je da se Izrael vrati međunarodnom legitimitetu, to je vrlo jasno. Moram ovo reći. Istočni Al-Kac bit će glavni grad palestinske države. Svako drugo rješenje osim ovog neće i onako biti prihvaćeno u islamskom svijetu. Zapravo, neće biti prihvaćeno uopće u svijetu. Kreml je reagovao na izjave francuskog predsjednika Emmanuela Macrona kako slanje zapadnih trupa na teren u Ukrajini nije isključeno u budućnosti. Macron je potvrdio da trenutno nema konsenzusa oko odluke. Sama činjenica da se razgovara o mogućnosti slanja određenih kontingenata u Ukrajinu i zemalja NATO-a vrlo je važan novi element, rekao je glasnogovornik Kremlja Dmitri Peskov, te zaključio da se u tom slučaju ne bi govorilo o vjerovatnosti, nego o neizbježnosti izravnog sukoba sa NATO-om. Švedska, Češka i Poljska distancirale su se od Macronovih izjava, a Kijev je pozitivno reagirao. Srbijanska policija privela je predsjednika Vojnog sindikata Srbije Novicu Antića i više članova i funkcionera tog sindikata zbog navodne pronevjere u sindikatu. Advokat sindikata Siniša Lunić drži da je akcija u biti politička, a brat uhapšenog Vaso Antić
Rekao je da je jutros u 6 sati izvršen pretres u Antićevoj porodičnoj kući u Kragujevcu i to na temelju navodne pronevjere u sindikatu. Vojni sindikat početkom februara je predao zahtjev za hitan sastanak sa srbijanskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem zbog, kako su poručili, nagomilavanja problema profesionalnih vojnika i krize u odnosima sa poslovodstvom Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Antić je tada rekao novinarima da pritisci na sindikat dolaze od Vojno-sigurnosne agencije, Ministarstva odbrane i glavnog štaba vojske.